Lijep pozdrav u vijestima televizije Dalmacija, poštovani gledatelji. Šef SDP-a Peđa Grbin u Splitu je najavio kako će biti kandidat za premijera kada ili ako koalira sa srodnim strankama. Na direktan upit hoće li za parlamentarne izbore surađivati s centrom Ivice Puljka, odgovorio je da će koalirati sa strankama koje podržavaju što je SDP-u bitno. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin komentirao je hoće li podržati Zorana Milanovića ukoliko se kandidira na predstojećem predsjedničkom izboru, a podsjetimo, trenutni predsjednik u politici je rastao upravo kroz SDP. Kada budu predsjednički izbori, istaknut će se kandidature pojedinih kandidata. Kada te kandidature budu istaknute, sazvat će se sjednica glavnog odbora SDP-a koja će odlučivati o tome koga će od istaknutih kandidata podržati ili će istaknuti nekog novog. Mi kandidature za predsjedničke izbore nemamo jer prije predsjedničkih izbora dolaze izbori za Europski parlament i parlamentarni izbori na kojima nam je trenutno apsolutni fokus. Ali da ne ispadne da izbjegavam odgovor na vaše pitanje, ne vidim problem da podržimo upravo Zorana Milanovića za te izbore ukoliko se on na njima bude kandidirao i kad se uostalom za njih bude kandidirao. Što je za otprilike godinu i po. Kratko i jasno odgovorio je i hoće li se kandidirati za premijera. Naravno. Novinare je zanimalo i hoće li za parlamentarne izbore surađivati sa strankom Centar Ivice Puljka. Što se tiče parlamentarnih izbora i stranaka s kojima želimo koalirati, to su stranke koje podržavaju stvari koje su nama bitne. Od stanovanja, od jednog boljeg, pravednijeg uređenja Hrvatske, reforme lokalne samouprave, regionalne samouprave, javne uprave, do jasne borbe protiv onih koji primjerice svake prve subote u mjesecu žele ženama u Hrvatskoj oduzeti njihova prava. Pa do uvođenja građanskog odgoja u naše škole. One stranke koje to podržavaju, sa tim strankama smo spremni surađivati na boljitku Hrvatske. Što se tiče samih koalicija, kada se one dogovore, o tome ćemo obavijestiti sve medije i značite. Upitan je i je li zadovoljan programskom suradnjom koju SDP ostvaruje u Splitu sa centrom Ivice Puljka. Nije to samo pitanje Splita, nego i drugih sredina. Naravno da razgovaramo svugdje gdje smo u koaliciji, gdje drugi podržavaju nas, ali gdje mi podržavamo druge. Razgovaramo o stvarima koje su bitne i moji kolege ovdje u Splitu se zalažu za ono što su naše vrijednosti, naše politike od građanskog odgoja preko stanovanja do zaštite okoliša, ali isto tako i zaštite prava građana da žive sigurno, da se sigurno mogu igrati djeca u svojem kvartu, da im igrališta ne budu zakrčena određenim aktivnostima koje baš nisu kompatibilna sa time. Zaključio je predsjednik SDP-a Peđa Grbin. A u Splitu SDP predstavio i plan za stan. Prvu, kako kažu, sveobuhvatnu politiku stanovanja u Hrvatskoj. Ideja na kojoj se temelji cilje da preko državnog izdvajanja, koje kada bi iznosilo 1% u svega 5 godina, izgradilo bi se 15.000 stanova. Krov nad glavom je temeljno ljudsko pravo, rekao je predsjednik SDP-a Peđa Grbin, kojeg je posebno iznenadila činjenica kako je zabilježena rekordna cijena kvadrata stana u Splitu, koja iznosi i do 11.000 eura. Dolazeći u Split, poslali su mi kolege prošli tjedan da je cijena stana u Splitu došla do 8.000 eura po metru kvadratnom. A onda jučer stiže nova vijest i kažu evo više nije 8.000, sad je 11.000 eura po metru kvadratnom, rekord koji je postavljen. U zemlji gdje je prosječna plaća 1.000 eura mjesečno, ja vas pitam, ki to more platiti? Ko može dati 11.000 eura za metar kvadratni stana? Sa prosječnom plaćom, ako ne jedeš, ako ne piješ, disati smiješ, kroz 11 mjeseci možeš skupiti novca za jedan kvadratni metar stana. 10 godina, 10 metara. Sa takvim cijenama naprosto naše društvo, naši ljudi ne mogu ići dalje. Zato što je krov nad glavom temeljno ljudsko pravo. I upravo zato smo mi u SDP-u razradili našu stambenu politiku, naš plan za stan koji počiva na dva osnovna temelja. Jedan je promjena zakonodavnog okvira, a drugi su velika državna ulaganja. I ne treba bježati od te riječi i ne treba bježati od uključivanja države. Dodao je i kako sadašnji zakonodavni okvir osim POS-a ne dopušta slične aktivnosti lokalne zajednice kao ni javno-privatnog partnerstva kako bi se sagradili stanovi za najam, zbog čega je, kaže, isti potrebno izmijeniti. Bez njega robujemo isključivo jedino tržištu kojem nije bitno da ljudi nađu sebi krov nad glavom, već da oni koji zgrade grade, od toga imaju čistu
zaradu. I zato država mora uložiti novac u izgradnju stanova za svoje građane. Prošle godine u Hrvatskoj prodano 3900 novih stanova. Investiranjem samo 1% državnog proračuna godišnje, mi u 5 do 6 godina možemo izgraditi 15.000 novih stanova. Na onih 3.900 iz prošle godine mi možemo osigurati 2.500 do 3.000 novih stanova koji bi bili građani od strane države i koji bi građanima bili priuštivi. Kroz Splitsko gradsko vijeće SDP je inicirao više lokacija za gradnju POS-ovih stanova. Posjetio je predsjednik Splitskog ogranka, ujedno i gradski vijećnik Davor Matijević, ističući kako se ne priča o negativnim posljedicama turizma koje se reflektiraju na stanove. Prvenstveno, ovo je jedna jako važna tema, stambena politika. Vi znate da sam i kroz gradsko vijeće smo inicirali više lokacija upravo za POS-ove stanove, za stanove za dugotrajni najam, upravo zato što niko ne priča o negativnim posljedicama turizma. To se manifestira na način da cijena nekretnina nije ispod 3000 eura kvadrat, stanovi za najam nisu ispod 600-700 eura i u zadnjih 10 godina mi smo izgubili 10.100 stanovnika iz grada Splita, dok su paralelno rasli i Solin i Kaštela i Postrana, što znači da mlade obitelji si ne mogu priuštiti riješiti svoje stambeno pitanje u gradu Splitu, pa mora ići, nažalost, u obližnje gradove jer je tu cijena nešto jeftinija. To je jedno jako veliko i važno pitanje, ne samo za grad Split, nego i za cijelu županiju našu, ali i za državu. S njim se složio i predsjednik Splitsko-dalmatinskog SDP-a Ranko Ostojić. Stanje, pored naravno drugih egzistencijalnih stvari, jedno od najvažnijih za ne samo mlade obitelji, nego sve druge. SDP se kroz svoju stambenu politiku, kao i jednu od politika koje predstavlja, zalaže da to bude priuštivo. U ovim trenucima, posebno to u Dalmaciji, to nije moguće. Vi zapravo ne možete više ni za 3000 eura naći metar kvadratni stana, nije moguće zapravo smjestiti mlade obitelji i stoga je ovo posebno važna tema. Komuniciramo je ne samo sa članovima SDP-a, već sa kompletno građanima i vjerujemo da ćemo tim načinom doći do rješenja koje po meni može u Hrvatskoj dati priliku da bude priuštivo, da se kroz solidarnost osigura ono što je možda najvažnije, a to znači da mladi ne moraju otići. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin rekao je kako su u potpunosti svjesni o kolikom pothvatu pričaju, te da se ne radi o populističkim obećanjima. Dakle, država, izdvajajući 1% državnog proračuna godišnje, u 5 do 6 godina može osigurati izgradnju 15.000 stanova. Zašto ne govorimo za prvu godinu? Zato što je potrebno identificirati lokacije gdje je to moguće napraviti, prije svega na nekretninama koje su u vlasništvu jedinica lokalne samouprave i države, a hvala Bogu takvih u Hrvatskoj ima jako puno. Onda je potrebno paziti da to bude u skladu sa prostorno-planskom dokumentacijom, provesti projektiranje i krenuti u izgradnju. I zato govorimo o 5 do 6 godina, a ne dajemo populističko obećanje da ćemo sutra krenuti sa izgradnjom novih stanova. Potpuno smo svjesni da to sutra nije moguće, da su za to potrebne pripreme. Državni proračun Republike Hrvatske omogućava takvo izdvajanje. Ponovit ću još jednom, 1% državnog proračuna, 5 do 6 godina, 15.000 novih stanova. Naravno da to ne bi bilo samo u Splitu ili samo u Zagrebu. Takve stanove je potrebno graditi diljem Hrvatske, u onim sredinama gdje problem postoji, gdje je problem najveći. A kaže kako su problemi najveći na sjevernom Jadranu, Dubrovačkom primorju, ali i u Zagrebu, Varaždinu, Velikoj Gorici i Osijeku između ostalih. Ukupno 40 raseljenih osoba iz Ukrajine u prostorijama Centra Zlatna vrata u Splitu dobilo je diplomu o položenom tečaju hrvatskog jezika kojega je u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom i Crvenim križom Split organizirao ovaj centar. Splitsko-dalmatinska županija sufinancirala je besplatan program učenja hrvatskog jezika za raseljene osobe iz Ukrajine, a do sada je sveukupno dodijeljeno 200 diploma u sklopu programa. Kad je prva grupa Ukrajinaca došla na područje Splitsko-dalmatinske županije, stvorila se prepreka oko komunikacije za njima za potrebe, to i za dokumentacije i za funkcioniranje normalno svakodnevnog života. U toj varijanti kod mene je bila jedna grupa Ukrajinaca i Ukrajinki koje su izrazile želju da sveobuhvatnim mjerama vlade za pripomoć raseljenim osobama iz Ukrajine nije bilo koncipirano učenje jezika. Mi smo odmah dogovorili da ćemo tražili model preko koga, našli iznimnu komunikacijski sa Danijelom Čukušić, ravnateljicom Zlatnih vrata, i dogovorili da će oni provoditi tu
edukaciju. Gotovo 200 osoba je do sada prošlo kroz tu edukaciju. Mi smo osigurali preko 50.000 kuna za edukaciju tih osoba. Nadam se da će i u nastavku onima kojima bude potrebno naći ćemo razumijevanja unutar Splitsko-dalmatinske županije. Više od 10.000 Ukrajinaca u Hrvatskoj je pronašlo novi dom. Tijekom procesa prilagodbe najteža prepreka je naučiti hrvatski jezik. Predsjednica udruge Cvit zahvalila je županu na realizaciji ovog programa. To je bila upravo ideja gospodina Blaženka Bobana. U prvi su dani invazije i ja sam došla u županiju pa pitala šta ćemo raditi. Napadaju su mene ljudi, stvarno mole za pomoć, a ja jedina sama imam troje djece. Još dvoje me je stigla sa Kijeva iz Bjeglice, sa tim imam u kući, kako ću ja pomoći njima, ja niti znam elementarno odgovoriti na njihove pitanja. I uz taj razgovor u kabinetu župana, on odmah nazvao gospodinu Danielu isti tren. To je bio petak, u subotu u hotelu Redisan smo dogovorili dvoranu, to je u neradni dan, došla je civilna zaštita, došla je MUP, došla je Crveni križ, došla je Danijela i svi su od prve ruke rekli šta je saznali isto po hitnim službama, šta treba raditi, gdje njih da upućivati. Ja sam to prevodila, ne znam, bila stvarno, isprećam se kao na heroinu, meni takva nervoza, ne bi mogla to nikad u životu prevesti ovako bez pripreme. Ali to je bilo jako stresno i to smo svi smo odradili i odmah počeli se taj tečaj hrvatsko i vrlo smo zahvalni gospodinu Blaženku Bobanu za to. Centar za kulturu i cjeloživotno obrazovanje otvorio je vrata za raseljene osobe iz Ukrajine, a Danijela Čukušić, ravnateljica Centra Zlatna vrata, podsjeća kako se s ovim programom započelo još prošle godine. Od veljače praktički kada je započeo rat u Ukrajini, mi smo prvi reagirali u Hrvatskoj. Možemo se pohvaliti da je ovo prvi organizirani tečaj hrvatskog jezika za raseljene osobe iz Ukrajine. Župan je bio tu brzo je reagirao i zajedno smo ovaj tečaj pokrenili, tako da od prošle godine do danas nekih 200 osoba je završilo, odnosno pohađalo je tečaj. Neki su se u međuvremenu vratili u Ukrajinu ili su otišli iz Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Mora naglasiti da u prošloj godini smo imali i online tečaj, s obzirom da je tada veliki broj Ukrajinaca bio na području Splitsko-dalmatinske županije i nisu svi mogli prisustvovati redovnoj nastavi, tako da smo u prošloj godini organizirali i online tečajeve. Pomogli su im studenti i djelatnici Filozofskog fakulteta. Tu koji su svoje studente isto tako nama stavili na raspolaganje i da oni u sklopu praktične nastave drže edukaciju hrvatskog jezika. Svaki tečaj je trao 70 sati, tako da praktički prva grupa je završila lani od travnja, odnosno od ožujka do lipnja, a ova sada grupa koja je pohađala nastavu bila je od listopada do danas. Znači dva puta tjedno po dva blokovska sata, znači u ovom periodu smo imali tri grupe, dvije grupe početnog učenja hrvatskog jezika i jedna napredna grupa. Da, oni se mogu sporazumjeti jer dosta je slično, ovo je slavenski jezik pa dosta imamo riječi koje se vrlo brzo usvajaju, tako da oni koji su bili stvarno redoviti na nastavi sada mogu, kada mi sporije govorimo, mogu razumjeti hrvatski jezik i mogu se sporazumjeti, a njima je to važno jer i oni neki tu ostaju živjeti i žele se zaposliti, a integracija u društvo je isto jako važna. Svi ovi koji su sada završili, odnosno prvi stupan prošli, oni su jako zainteresirani. U anketi koje smo sproveli s njima, svi žele nastaviti učenje hrvatskog jezika, tako da evo, hvale vrijedna i ova nastavak suradnje. Također moram istaknuti i Crveni križ, jer je tu i Crveni križ grada Splita isto sudjelovao i oni su nama partneri na projektu. Ujedinjeni u humanosti kažu kako je moguće uljepšati život osobama koje su zbog ratnog stanja u Ukrajini novi dom pronašli upravo u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban učenicima gimnazije dr. Mate Ujević u Imotskom uručio je 16 novih računala u sklopu projekta Edit Code School kojeg provodi županija, a riječ je o besplatnim radionicama programiranja i izrade web stranica. Učenici Imotske gimnazije istaknuli su kako će im nova računalna oprema uvelike pomoći u daljnjem osposobljavanju u IT sektoru. Pa znači nam dosta jer moći ćemo brže i efikasnije rješavati neke zadatke, probleme.
izrađiva stranice i to ono što sad radim. Pa okay, su i ova sada računala, ali znalo se nekad desiti da su spori, pogotovo kad je test, onda je to stresno, tako da će ovo značiti. Radimo savjesno, radimo kvalitetno i prepoznali smo kvalitetu ovoga projekta, prijavili smo se na njega i surađujemo već 5 godina s njima. U Splitsko-dalmatinskoj županiji kolege s kojima surađujemo su zaista pristupačni i daju nam odlične ideje, nude pomoć. Moji učenici svakodnevno rješavaju zadatke, na čemu im se ja posebno zahvaljujem. Ulažu puno truda i drago mi da ste vi to prepoznali i nadam se dalje da ćemo surađivati isto ovako. Boban je naglasio kako su mladi ljudi sastavni dio ovog projekta. Mi smo se već nazad par godina opredijelili za razvoj ICT sektora na području Splitsko-dalmatinske županije. Pri tome smo vodili računa da i u Dalmatinskoj Zagori, u školama, pokušamo osigurati barem ravnopravne uvjete kao što imamo i u urbanim sredinama na području Dalmatinskog priobalja. Zato kroz projekt ICT županije imamo podprojekt Edit Good School, gdje mladi ljudi, u Sinju je to bila osnovna škola, ovdje je gimnazija, mladi ljudi su sastavni dio tog našeg projekta ICT županije. Da bi imali kvalitetan rad, treba im osigurati kvalitetnu opremu. Nisu oni to dobili na poklon. Oni su to zaslužili dosadašnjim aktivnostima, dosadašnjim radom, dosadašnjom suradnjom sa našim sektorom za ICT županiju ili bolje rečeno za taj projekt Edit Code School. Upravo zbog toga su dobili da iz ove faze sada svog informatičkog razvoja idu u veću fazu, kako bi oni to rekli, u veći level. Ravnatelj Imotske gimnazije profesor Boris Karin zahvalio je na vrijednoj donaciji. Ovih 16 računala koja smo dobili će u kombinaciji sa našim vrijednim nastavnicima i sa našim vrijednim učenicima doista podići nastavu informatike na jednu višu razinu, povećati digitalne kompetencije naših učenika i nadam se da će nas dobro služiti idućih godina. Pa ćemo se, nadam se, nakon nekog vremena ponovo dobiti neka takva računala koja će biti još moćnija, dakle, od ovih koji su sada tu. Evo, još jednom na kraju zahvaljujem našem osnivaču, našoj županiji. Zamjenica gradonačelnika Imotskog Ana Marija Radeljić smatra kako je Edit Code School program izuzetno važan za manje gradove. Je jako važan i bitan dan za grad Imotski, za gimnaziju doktora Mate Ujevića. Koristim priliku da se zahvalim županiji Splitsko-dalmatinskoj i županu koji je danas dodijelio 16 računala za naše školarce koji su to zaista zaslužili i zavrijedili, a sve u okviru Edit Code School programa koji potiče digitalne vještine, izradu aplikacija, web stranica i svakako poboljšava IT sustav u manjim gradovima kao što je sam grad Imotski. Veselim se budućoj suradnji i daljnjim izazovima. Još jedan put hvala županiji. Voditelj Digitalne Dalmacije Damir Brčić rekao je kako učenici u Imotskom imaju priliku učiti najmodernija programerska znanja. Znači, učenici u Imotskom imaju priliku učiti najmodernija programerska znanja i na takav način ne zaostaju za drugim većim gradovima u našoj državi, znači dobijaju jednake prilike, a vjerujem da svojim rezultatima koje ostvaruju rade da će pokazati da su zaista opravdali ovo naše povjerenje i ulaganje u njih. Ono posebna vrijednost je znači profesorica Martina Maršić koja vrijedno godinama razvija projekte, programe, pomiče granice znači informatičke pismenosti u Imotskom i to je posebna vrijednost koju treba njegovati i razvijati u Imotskom. I u tom smislu pozivam sve da podrže ovakve projekte aktivnosti kako bi Imotski se upisao na digitalnu mapu županije i Hrvatske. Očekujemo do konca godine i dovršetak tog ICT inkubatora gdje će mladi ljudi po završenom bilo fakultetu moći stupiti i mi ćemo im osigurati prostor za početni inicijalni dio razvoja njihove tvrtke. A zatim povratak u svoju Imotsku krajinu i razvoj tog segmenta ovdje u Imotskoj krajini. Iznimno je bitno, moram reći baš kad smo ovdje u Imotskoj krajini, kako jako puno poziva imamo iz cijelog svijeta za digitalne nomade. Očito su ljudi osjetili ovu hrvatsku provansu ovdje u Imotskom krajini, blagodati življenja, mirnoću i smirenost, a pritom poslovanje
u jednoj sekundi sa cijelim svijetom. To su te benefiti ove naše Dalmatinske zagrade, primarno Imotske krajine. Zbog toga njima želim sretno, mi ćemo im i dalje biti potpora u njihovim aktivnostima. Ja želim izraziti zahvalnost i ravnatelju ove zaista kvalitetne gimnazije, svom nastavničkom osoblju, a iznad svega profesorici koja ovdje vodi ovu grupu za ICT sektor. Program Edit Code School učenike već 6 godina podučava osnovama programiranja, izradi web stranica i aplikacija, te primjenama umjetne inteligencije. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!